Odlučili smo snimiti ovo predavanje, tako da ga ne moram držati svaki tjedan. Ok, smo svi, možemo početi. Dobro. Namaste. Namaste znači božansko u meni se klanja božanskom u tebi. Odnosno, možemo to puno banalnije prevesti. Ono isto u meni se klanja ono istome u tebi. I mi smo zapravo jedno, mi smo isto. Istovremeno smo ravnopravni i istovremeno smo jedno. Naime, cijela podloga jogijske teorije je to da smo mi svi skupa jedno. Jedna energija koja se manifestirala i koja se sad eto materializirala i razmjenjuje informacije, razmjenjuje iskustva i tako to. Tako da namaste. Kao i svaka riječ na sanskritu, koji jeste inače jezik joge, znači jako puno stvari. I kad bi se uvalili u proučavanje sanskrita, dogodilo bi nam se prezasićenje informacijama. Zato što doslovno svako slovo znači nešto i jedno slovo na jednoj riječi promijeni kompletan kontekst te riječi. I tako dalje. No, s time se danas nećemo baviti. Joga kao takva, riječ joga, znači opet jedinstvo. To jedinstvo nas kao pojedinačne duše sa nekim malo većim ultimatnom svješću, nazovimo to tako. Odnosno, svi mi osjećamo, svi mi imamo dušu, jel tako? I osjećamo da postoji, da smo mi veća bića nego samo ovo jedno naše malo tijelo. Da se slažemo tu. Okay. Ali joga također znači nešto drugo. To je znači jedinstvo tijela i uma, jedinstvo ja sa okolinom. Tako da opet, sanskrit kao takav, joga kao riječ znači ujarmiti, spojiti. Spojiti stvari koje tako i tako bi trebale biti spojene. Samo eto, mi vrlo često nismo sasvim toga baš svjesni. Priroda čovjeka, priroda našeg bića, je ekstatična sreća. Ekstatična sreća, mnogo puta ljudi me pitaju, ok, kao sad ja ću to meditirati pa ići na jogu pa lijevo pa desno i onda ću postati miran i onda više neću imati sreće u životu i onda više neću biti onako super zadovoljan niti super tužan, ok, ali kao neću imati neku strast u životu, neću imati neku ekstazu u životu. Međutim, to nije točno. Dakle, cijela ideja joge je da bi ti trebao cijelo vrijeme biti ekstatično sretan. E sad, naravno, nas u toj našoj ekstatičnoj sreći remeti sve ovo što se nama događa preko dana i preko noći i općenito u životu. Međutim, trebalo bi gledati kao svoju pravu prirodu baš onu čistu sreću, ono kad smo bili klinci, znali smo kako to izgleda i što to znači. To je naša prava priroda. Tako da, mir te zapravo vodi u ekstatičnu sreću. Mir te ne vodi u neko sivilo, kako to znaju ljudi protumačiti. Ne? Tako da, usred naših svakodnevnih muka, mi zapravo zaboravimo zašto smo se rodili, da budemo sretni. I joga, praksa joge nam zapravo otkriva sve prepreke koje su tu postavljene toj našoj sreći. Prepreke su prvenstveno obrasci ponašanja koje mi konstantno ponavljamo. I toliko dugo ih ponavljamo i toliko puno puta smo ih ponovili da smo jednostavno počeli raditi stvari na autopilotu. I sad razmislite o tome koliko ste stvari danas napravili na autopilotu. I vjerojatno se nećete moći sjetiti hrpe njih, zato što one jednostavno su tu bile. Oprali smo suđe i ne sjećam se toga uopće, jel tako? Hrpetine stvari radimo na autopilotu i zbog toga imamo konstantno iste akcije, odnosno iste reakcije na neke stvari koje se događaju i prestajemo primjećivati da mi zapravo uvijek u svakoj situaciji imamo izbor. Da uvijek možeš reagirati drugačije na neku stvar koja ti se dogodila.
E tu dolazi joga, tu dolazi joga da te preispita. Da te najprije preispita koji su ti tvoji obrasci ponašanja, di si ti tu na autopilotu i što se zapravo zbiva unutar tebe. Jer to je ono jedno pitanje koje ti nikad ne pitaš. Jer to nije nešto čemu te ovo naše društvo podučava. Naše društvo te podučava da ideš, da radiš, da imaš veliki auto, da imaš dobar posao, puno para, i ne znam ni ja šta, imaš točan put, onako, osnovna škola, srednja škola, pa faks, pa oženit, pa dijete, pa posao, pardon, prvo posao, onda dijete. To je put kojim bi kao svi trebali ići. Međutim, da li je to zaista onaj put koji tebe čini sretnim? Muki tišina. Zapravo ne znaš, kako ćeš znat? Jel' tako, kad nisi probao? Tako da, obrasci ponašanja su ono što zapravo nas čini reaktivnima i mi radimo reakciju umjesto da radimo akciju. Vratit ćemo se na to kasnije. Obrasce ponašanja odmah nađemo na svom prvom satu joge. Znači, doći ćemo na prvi sat joge i onda ćemo stati na svoju prostirku i krenut ćemo vježbati. I onda ćemo počet će misli dolaziti. Tako. Počet će najprije otpori dolaziti. To je ili previše teško, nisam ja mislio da je to tako teško. Ili je previše lagano, ovo mi je dosadno. Ili je previše brzo, nisam ja još spreman na ovo. Ne nisam još, nego nisam ja ovo to tako zamislio. Nisam to tako zamislio je zapravo tvoj obrazac ponašanja. Iako nemaš pojma na šta dolaziš, nisi došao otvorena uma. Naravno, vi koji ste došli ovdje, vjerojatno jeste, ali većina ljudi dođe na jogu i zapravo nema pojma što bi trebalo očekivati, ni nema ideju što to jest, nego ima neke svoje postavke u glavi, neke svoje obrasce ponašanja koje će onda slijediti na prostirci. I svi ti otpori koji se javljaju su jako zanimljivi, jer na prostirci imamo prilike sve te otpore primijetiti. Znači, mi ćemo stati u tog psa prema dolje, prvog u životu, i onda će se sve počet rest. I onda će krenut. Šta ja radim ovdje i zašto je meni ovo trebalo? Ja nisam dovoljno snažan, ja nisam dovoljno fleksibilan, ja nisam ovo, ja nisam ono. Umjesto da ostaneš tu, jel tako, i probaš biti u miru sa svime i probaš disati taj dah koji ti je rečeno da dišeš, ali ne, ti se baviš svojim mislima. I primijetit ćeš da su više manje te misli uvijek iste. Vrlo često je to slično. Znači, kad dođeš na bilo koju novu stvar, događat će ti se isti proces. Ista stvar. Šta je meni ovo trebalo? Ovo je meni ovako, ovo je meni onako. Je li tako? Ista stvar kad malo kreneš u tu jogu, pa sad više nije prvi sat, nego je neki deseti. Zapitaj se na toj prostirci, da li se ti tu mučiš? Jer, dakle, dolaze ti misli, ovo mi je teško, ovo mi se ne sviđa, ovo me frustrira, ovo učiteljica je krava i ovo sve skupa meni ne treba. Jer si se šta? Jer si se tu zgrčio i tvrdoglav si i odlučio si to napraviti tako. Tako. E sad, je li to tvoj obrazac ponašanja samo na toj prostirci ili to je tvoj obrazac ponašanja postoji izvan te prostirke? Vrlo vjerojatno šansa je velika da si sličan i u nekim drugim segmentima svog života. Ne? Iste stvari, ljudi isto vrlo često dođu i onda zapravo im se ne da raditi tu jogu. Došli su tu i onda su kenjkavi i ne da im se i svi nemalo su ljeni i tako to. A mislim, ok, ali ajde se zapitaj, zašto si došao? Postoji razlog zašto si došao, jel tako? Ajmo naći taj razlog zašto si došao, to jest ti ga nađi, ne treba tebi niko izvana, ti sam sa sobom imaš sam monolog koji ti je potreban u životu. Znači, nađi razlog zašto si tu i ako zaključiš da je to za tebe pozitivno iz bilo kojeg razloga, samo nastavi to raditi jer je to zato. Fine. Okay. Dakle, joga služi da se upoznaš u ovim situacijama kad ti šalje informacije, a ti si sam sa sobom. Znači, nema puno vanjskih inputa, nema puno vanjskih informacija. Ti si tu došao i sam si sa sobom i odjednom počinju bombardirati te misli. Joga služi tome da ti uočiš zapravo te misli i da samim postavljanjem pitanja zašto ova misao sad došla,
dobiješ mogućnost izbora da li ćeš raditi to što radiš, da li ćeš slušati to što slušaš ili ćeš promijeniti nešto u svom životu općenito. Za početak, da li ćeš promijeniti nešto u svom vježbanju joge? Jer ako si ti došao na vrstu joge koja tebi ne paše i sad se tamo grčiš i curi ti znoj i sav si i tu ti je sve žile su ti iskočile, da li je to joga za tebe? Jel to ima smisla za tebe? Ako ima, super. Ali ako nema, onda nađi nešto drugo. Ali sama ideja da si ti sam sebe preispitivao i preispitao, znači da dobivaš neku mogućnost izbora. I to je ključno da bi se čovjek osjećao šta? Slobodan. Dakle, ti da bi se osjećao slobodan, moraš imati osjećaj da imaš mogućnost izbora. Mi smo, toliko imamo informacija koje dolaze izvana i tih automatskih stvari koje radimo, tih obrazaca koji se samo ponavljaju, mi samo idemo. Ujutro se dignemo, skuhamo kavu, uopće nismo primijetili, odemo na svoj posao, tam je kako već je. I onda jurnjava do navečer i onda se srušiš pred neki film i ideš spavat. I to je tako stalno i ti nemaš sekunde vremena da preispitaš jesi li ti uopće zadovoljan sa svojim životom. Naravno da znaš kad si nezadovoljan, zato što te bombardira sa svih strana, ali ti i dalje ne mijenjaš neke stvari. Zato što misliš da ne možeš, nemaš snage, nemaš para, nemaš ovog, nemaš onog. To sve izgovori. I to svi znamo. I to svi znamo. I jako je lijepo kad imate nekog bliskog prijatelja koji će vam reći, gle, šamar, to je izgovor. Napravi nešto, promijeni nešto. Ne? Dakle, to je ono što ti radi joga. Biva tvoj prijatelj, našamara te kad ti treba i da ti mogućnost da promisliš neke stvari i da te svoje obrasce ponašanja za početak počneš mijenjati. Ne? Meni najgore od svega što mogu čuti je ja sam takav. Ja sam takav, Bogom dan sam takav i neću se promijeniti nikad. Ma nemoj. to je suludo, naravno da je potpuno suludo. Dakle, ja ne mogu je uvijek ja ne želim. To nikad nije ja ne mogu. I sad kad malo preispitate u svojim mislima neke stvari gdje ti kažeš ja ne mogu, uvijek je ja ne želim. Zapravo mi se ne da. Ne da mi se ili ne želim jer mi je prokomplicirano, jer ne želim jer mi je ovo ili ono. Ali ne, ja ne mogu. Ili to, ja sam takav i neću se nikad promijeniti, ja sam tvrdoglav. Ja sam bik po horoskopu i ja sam tvrdoglav. Ok, onda idi, budi tvrdoglav, mislim. Ali to je sve samo izgovor. I ako izgovor odlučuje o tebi, o tvom životu, onda ok, u sljedećoj reinkarnaciji možda bude malo bolje. Također, kad dođemo na našu prostirku, dosta je zanimljivo ispitati, dakle, naše tijelo, vratit ćemo se malo kasnije na to, naše tijelo je zapravo materializirani, naša materializirana iskustva su naše tijelo. Znači, u našem tijelu pohranjujemo strašno puno informacija i tako dalje. I ono je baš jedan vizualni i materijalni oblik naših misli. E sad, kad mi stanemo na našu prostirku, ima nekih dijelova našeg tijela koji su vrlo snažni, ima dijelova našeg tijela koji su vrlo fleksibilni, ili nije ništa vrlo, nego su ili snažni ili fleksibilni, ili smo samo snažni, ima hrpa, pogotovo muškaraca koji dođu na jogu, oni su jako snažni, i ima isto tako hrpa žena koje dođu na jogu koje su jako fleksibilne. Jako je zanimljivo zapitati se gdje si u svom životu snažan. Dakle, preseliti to iskustvo tijela, znači iskustvo snažnog tijela, preselimo na iskustvo svakodnevice. Gdje sam jako snažan? I sad ti kažeš, tu sam dobar, sam u ovom, u onom, u ambicijama, u poslu, u ne znam ja, u obitelji, dobar sam otac, dobar sam šta god, sin. Super, odlično. Gdje si fleksibilan? Gdje si u svom životu uvijek u kompromisu, uvijek daš drugome da dođe do izražaja, puno si nježan, jer si majka, jer si žena, jer si ljubavnica, jer si nešto.
i bivaš vrlo, vrlo fleksibilan, je li tako? Da li bi možda bilo zgodno onoj tvojoj snazi dati malo nježnosti, dati malo kompromisa, dati malo manje snage, a više fleksibilnosti? I ovim tvojim dijelovima koji su fleksibilni, dati možda više stabilnosti, sigurnosti, čvrstoće. Jer fleksibilni ljudi koji su izuzetno takvi, vrlo često su povodljivi, nježni, neće se zauzeti za sebe. Nije, naravno, ništa od ovog, uvijek postoje iznimke, ništa nije pravilo. Ali onako, generalno gledajući, načelno nisi jako čvrst i nisi jako snažan. S druge strane, ova ekipa koja dođe na bildanih frajera, jel te, oni nisu ni malo fleksibilni, ni u jednom segmentu svog života. U tome je zapravo problem, jer pardon, nama treba balans između snage i fleksibilnosti. I to je opet ono na čemu radi joga. Joga općenito uvijek radi na balansu. Okay? I to je ono što izluđuje hrpetine ovih racionalnih tipova. Jer balans je ono što ti zapravo daje tu sreću, taj mir. To da ti možeš imati izbor. Da li ćeš sad biti snažan ili fleksibilan. Jel' tako? A ne da ćeš uvijek ići onim istim putem. Tako da, balans kao takav je ključ joge. I to poznavanje sebe je zapravo rezultat joge. Mi živimo ovaj život, a zapravo uopće sebe ne poznajemo. I vrlo često ćete čuti opet to, izgovore ovakve i onakve. Ali zapravo ući duboko u sebe, u svoju srž, nemamo vremena. Tako, jer jurimo od ujutro do navečer. Nemamo kad, jer zašto bismo? Jer za početak kao... Živim u tom tijelu već koliko već puno desetljeća i kao poznajem se, ali zapravo se ne poznaš. Zapravo dok ti sam sa sobom ne provedeš svaki, kad bi bilo bi lijepo svaki dan, sat vremena, dva, tri, sam sa sobom i upoznavanjem samoga sebe, došao bi do jako, jako zanimljivih spoznaja. Joga kao takva, dakle, slijedi neko samo istraživanje, stalno samo preispitivanje, samo upoznavanje i rad na sebi kroz te informacije koje primaš. Osvijestiti također svoje misli je nešto što je našoj civilizaciji dosta onako kao malo strano. Jel te? Idemo okolo i samo brbljamo. Nisi osvijestio niti riječi koje si izrekao. Wow! Ne da nisi osvijestio misli koje su ti došle, ne da nisi shvatio što ti se taj dan uopće dogodilo, nego je samo sve skupa prošlo pored tebe, nego uopće nisi svjestan ni djela, ni akcija, ni riječi, ni misli. I to zapravo saznanje te potpuno frapira kad postaneš svjestan svojih misli. Najprije, kad postaneš svjestan svojih misli, ono što sam malo prije rekla, shvatiš da se uvijek vrte jedne te iste misli. I to što ti misliš da si ti jako puno pametan, to je zapravo najveća prepreka tebi samom. Zato što ne dozvoljavaš da te misli postanu nebitne. Jer dakle, ako ti konstantno vrtiš jednu te istu u svojoj glavi, a više manje je to tu negdje, dakle mi planiramo i radimo, imamo nove projekte, mislimo o njima, sve ok. Ali to je više manje, sve to je tu negdje. I te jedno te iste misli, to nisi ti, jel' tako? Te misli su samo misli koje ti kao veća struktura u svojoj glavi vrtiš. Postati svjestan svojih misli je ključno za bilo kakav samorazvoj, ključno za bilo kakvo samoupoznavanje i za bilo kakav proces toga da ti samom sebi počneš davati izbor. Okay? Dakle, tek kad osvijestiš te misli, možeš išta promijeniti. Prije toga samo ideš na autopilotu. Taj autopilot u jogi se zove samskara i to su ti obrasci i navike koje se konstantno ponavljaju i kojih mi nismo svjesni. Ne? Tako da evo, možete u sljedećih par dana probati istražiti. Jako je teško ih naći. Jako ih je teško naći jer konstantno ih ima, stalno su prisutne. Od toga kako si se digao s kreveta do toga kako si otišao spavati. Konstantno si na autopilotu. Ne?
Inače, joga kao takva uključuje psihologiju, uključuje filozofiju, naravno. U zadnje vrijeme uključuje anatomiju, ali dobro, o tom potom. I uključuje sustav vrijednosti koji se zapravo spontano razvija kako mi vježbamo jogu. Sad ćemo u ovom času reći da, recimo, da vježbamo jogu kroz asane. Okay? Joga je puno šira od asana, od samih vježbi, od same prakse na prostirci. Ali i sama praksa asana te dovodi do nekih novih sustava vrijednosti koje ti se sami razvijaju. Doći ćemo mrvicu kasnije i do toga. Ono što bih htjela razjasniti zapravo na samom početku, joga nema veze sa nikakvom religijom. Joga kao takva je starija od svake religije. Joga kao takva vam je potekla iz civilizacije u dolini rijeke Ind, o kojoj smo svi učili u školi pa smo onda to davno zaboravili. A civilizacija u dolini rijeke Ind je mega napredna civilizacija koja je tamo negdje 5000 prije nove ere, tako nešto. Su ti spomenici, kameni i tako dalje. Šteta, nemam projektor, pa mogli bi pokazati vam slike, ali to je impresivno. To su zgrade, to su neboderi, to je ludilo totalno. Ne. Dakle, ta civilizacija u dolini rijeke Indije kroz našu školu prošla onako kao Egipćani, ovi u dolini rijeke Indije, još ne znam, Sumerani, to je otprilike ne to. Dakle, civilizacija u dolini rijeke Indije ostavila nama najstariji zapis na svijetu, a to su Vede. I Vede su zapisane između 5000 godina do čak 20000 godina prije nove ere. Jako je teško odrediti kada i šta je tu zapravo. Dakle, kad idete čitati te Vede, to su duboko filozofski stihovi. Za svaki taj ti treba još dupli mozak da uopće kreneš u istraživanje. I navodno je to znanje, to drevno znanje, zapisano kad su ljudi prestali imati mogućnost pamćenja. Taj dio je mene jako zainteresirao kad sam to čula prvi put, jer wow, pa ti ljudi tamo su imali mogućnost da zapamte apsolutno sve. Mislim, koji luksuz, dobro, možda i ne toliki, ali neke stvari možda bi bilo zgodno zaboraviti. Ali bilo bi fora, zar ne, zapamtite apsolutno sve. Anyway, po nekakvoj indijskoj, recimo to tako, filozofiji, 3102. godine prije nove ere je počela Kali Yuga. Za nju ste sigurno čuli, on tako. Kali Yuga je doba degradacije čovječanstva. Doba kad čovječanstvo postaje gluplje, neobrazovanije, kraće živi, tijelo im je lošije, mozak je lošiji. Sve skupa je lošije. I ta degradacija čovječanstva, pa sad po nekim filozofijama traje 432.000 godina. Tako da nemamo neke šanse da to vidimo taj kraj. Međutim, ima i optimista koji kaže da je malo kraće, pa da kao evo sad ćemo krenuti u neka malo bolja vremena. Anyway. Dakle, Vede su navodno zapisane kad je počela Kali Yuga i kad su ljudi prestali pamtiti. Dakle, u samim Vedama imamo već, i to u najstarijoj, u Rig Vedi, imamo zapise o pozdravima suncu, efektima koje to radi na tijelo, um i sve ostalo. Ne? Tako da joga vam je iz Veda i starija od svake religije, svake civilizacije koju znamo i tako dalje, čisto da to riješimo odmah na početku. Jezik joge je sanskrit, kojeg sam spomenula na početku. Jezik joge je sanskrit i sanskrit je nevjerojatno zanimljiv, nevjerojatno kompleksan. Nastao je tako što su mudraci koji su ga sastavili slušali prirodu, zvukove iz prirode i onda na osnovi zvukova iz prirode zapravo sastavili jezik koji je jezik vibracije. Znači, najbolji primjer vam je om. Jeste li kad pjevali om, mantrali om, kako god, proizveli, intonirali om. Dakle, om je zvuk koji vibrira cijelo tijelo. Znači, svi naši organi unutra vibriraju. Dlanovi vibriraju, sve skupa, cijelo naše biće vibrira od zvuka om. Inače, zvuk om je, sigurno znate, da je u početku bioše riječ. Odnosno, u početku bioše zvuk
po nekim malo drugačijim prijevodima. I taj zvuk je om. I ti kad zatvoriš oči, sad kad zatvoriš oči, čuješ om. Uvijek čuješ om u pozadini. Om je zvuk svemira. I navodno, istraživači koji su uperili nekakve instrumente prema svemiru tvrde da se i tamo čuje om. Iako bi to trebao biti prazan prostor i tako šta već je. Na isti način na koji vibrira om, odnosno, ne na isti način, ali na način na koji djeluje riječ iz sanskrita, znači vibrira naše tijelo na staničnoj razini, znači na nivou stanice vibriramo. Na taj način vam rade mantre. I mantre, ako ste ikad probali mantrati, mantre vas dovedu u stanje ekstaze vrlo brzo. U stanje čega? Ekstatične sreće. Mantre na isti način vibriraju cijeli naš organizam i daju nam informaciju koju mi nismo sposobni našim umom prevesti. Jer nema potrebe, zato što je tijelo dobilo vibraciju, stanica je dobila vibraciju. Na taj način se i liječi sa tim mantrama i tako dalje. Danas nećemo ulaziti previše u te detalje. Ali mantra kao takva, pogotovo ako ona prava mantra, to znači da je izveda, mantre su vam sve izveda, nema novih mantri, jer niko od nas nije u stanju to napraviti više. Probajte si mantrati, dakle mantre postoje, ima ih puno i imaju različite teme. Imate recimo Gayatri mantru, to je prva mantra. To je mantra koja se mantra Bogu Sunca, odnosno Suncu kao izvoru života. I ona bi trebala ostvariti sve želje, manifestirati sve što god želiš. Ali dobro, o mantrama možemo na radionici mantri. Ono što bi vam ja savjetovala vama koji ste tek na početku vašeg jogijskog puta je da ne zaobilazite om na početku i kraju sata. Jer zna se dogoditi da pola dvorane pjeva om, a pola dvorane šuti i ne zna šta bi s time. Zašto? Zašto šutimo? Zašto mi sad ne bi proizveli taj zvuk? Da vas čujem. Om. Zašto ljudi na satu joge ne žele omati? Zašto? Zato što ih je sram. Jer misle da to neće napraviti dobro. Šta je suludo, jer mislim, neš ti. Šta imaš tu napraviti dobro ili loše? Neš dobro reći om. Neš dobro reći om, da. Neko drugi će me čut. Mislim, dobro i. Mislim, neće jer sluša samo sebe. Mislim, ne možete ni čut. I da te čuje, dobrodošao si mu. Jer želi da i ti radiš tu istu mantru om. Mislim, on ne želi sam omat po Bogu. Jel' tako? Prema tome, zapravo, najbolje moguće iskustvo je kad imate onako 30 ljudi u dvorani. Sinoć je bilo tako, ne znam koji je bio na satu. I onda su svi zaorili. Zato što kad je puno ljudi, onda ti malo manje sram, jel te? I onda se fino onako to ori kako spada, ne? I onda osjetiš da zapravo cijela prostorija vibrira. Da zidovi više nisu tako fiksni. Ali dobro, o tom potom. Da se ja vratim samo na onu jogu od početka. Znači, joga kao takva starija od svake religije, ali često će vam je ljudi povezati sa hinduizmom i meni to bude presmiješno. Nedavno smo me pitali, svako toliko me neko pita, joj pa ti si hinduist. Mislim, ono, ne, kak da ja budem hinduist, pobogu, mislim, ne znam gdje bi počelo uopće. Za početak oni imaju, ne znam, 300.000 božanstava ili tako neku suludu cifru. Mislim, vi kad dođete u Indiju i shvatite zašto je to tako i što se zbiva tamo i svo to šarenilo i nema veze što imaju 300.000 božanstava. Oni se klanjuju ovom i onom i onom i onom jer im je to sve skupa super, ne? Dakle, nama ovdje je hinduizam izuzetno stran. Mislim, ja nisam vidjela ovdje nijedan hinduistički hram. Mislim, mi to nismo u stanju zapravo. I Patabi Joyce, kojeg ću kasnije spomenuti, koji je otac Ashtanga joge, on je bio veliki znalac i hinduizma i tih starih skripti i veda i ovoga i onoga. On je zaključio da zapadnjake nema on šta sa hinduizmom imat
i zapadnjacima. Zapadnjaci ne mogu razumjeti hinduizam nikako. I bio je u pravu, jer mislim, stvarno, nama je to izuzetno strano. Hinduizam je nastao, naime, na istom području gdje je bila civilizacija u dolini rijeke Ind, i naše vede, i naša joga. I samim time, te su se stvari povezale malo, tako da u jogi sad imate neke, ne znam, tipa Ganesha ili tako neke likove iz hinduističkih tradicija i mitologija, ali zapravo to jedno s drugim nema baš previše vezane. Na istom tom području se dogodio i budizam u krajnjoj liniji. Budizam i joga zapravo imaju malo više sličnosti nego hinduizam i joga. Budizam je takav jednostavan kakav je u svojoj prirodi i bez Boga, nego sam sa svojom, sam radiš i radiš i radiš i naradiš se. To je ideja budizma. Puno je sličniji jogi. Međutim, joga kao takva je zapravo korijen svake pozitivne religije. To znači principi tolerancije, neagresije, poniznosti, skromnosti, poštovanja, ravnopravnosti. To je u korijenu joge i to je zapravo u korijenu svake pozitivne religije. Ne? To ima, postoji to međusobno poštovanje. Tako da joga, ako vas neko pita, učvršćuje svaku pozitivnu vjeru i jogu ne zanima šta ste vi po svojoj vjeroispovijesti. Eto. Da se vratimo o tome, znači joga je znanost rada na sebi. Znači ono što joga hoće je dati ti upute za korištenje tijela i izazvati posljedicu da tvoj život bude sretniji i kvalitetniji. To je otprilike to. Također, ono što nas zbunjuje kod joge je što joga nije natjecateljska disciplina. E sad, dođeš ti na svoju prostirku i gledaš ovo kraj sebe, a on lebdi naokolo, leti, sve to nje, super mu ide, a ti se sav treseš, sav si jadan i misliš se, ojme, šta ovaj sad misli o meni. Ali on ne misli ništa o tebi, on uopće ne misli o tebi. Toga se uvijek sjetite ako vam takve stvari padnu na pamet. No, dakle, joga kao takva nije natjecateljska disciplina, ali zašto nas to zbunjuje? Zato što živimo u društvu koje je izuzetno natjecateljski nastrojeno. Mi se konstantno natječemo s nekim. I opet, najvažnije je biti bolji od onog drugog. I onda ako on je tamo, moj susjed je kupio BMW-a, ha, mislim, onda ja moram kupiti Mercedes-a, mislim, kragu, ne. Bar, ne znam šta bi bilo dalje od toga. Dakle, strano nam je da nema cilja. Strano nam je da nema u jogi bildanja mišića. I u krajnjoj liniji u jogi nema kraja. Ti nisi nikad gotov. ti radiš, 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 ali nema cilja, ne postoji. Mislim, ti imaš svoje male ciljeve u glavi da ovo napraviš ovako, da ono napraviš onako, to je okej. Okay. Ali zapravo, generalno, nema cilja i ono što je onda šta mi radimo. Jel te? Ok, nema natjecanja s drugim ljudima jer i tako, mislim, kako ćeš se natjecati s drugim ljudima? Ta osoba do tebe možda vježba 20 godina duže ili 20 dana manje. Možda ima tijelo koje, i sigurno ima tijelo koje je potpuno različito od tvojeg i sigurno su u tom tijelu nakupljena potpuno različita iskustva u odnosu na ovo tvoje. Natjecanje sa bilo kime u jogi nema apsolutno nikakvog smisla. Ne? Nedavno se dogodio prijedlog da joga postane olimpijska disciplina, su svi krepali od smijeha. Mislim, olimpijska, šta ćemo tamo pokazati? Ko će brže ući u neku vježbu, mislim, totalno je suludo. Ne? Dakle, to naše društvo koje stalno juri za ciljevima zapravo nam daje to natjecanje i onda mi počnemo se natjecati najprije sa drugima. Onda kad shvatimo da drugi nas ne šljive, onda se počnemo natjecati sami sa sobom. I taj proces traje. Treba nam neko vrijeme da se odlijepimo od te ideje da tu nema natjecanja. Ne? Ali nema. Jer nema zašto. Joga je tu da te izliječi od svih stvari koje si ti sam sebi nakrpao na sebe i fino dobio na svoju osobnost. Da ti da izbor, da radiš, odlučiš za sebe šta je za tebe najbolje. I to je više manje to, ne? I to je samo istraživanje, da se razumijemo, uopće nije jednostavno. Većina ljudi nije uopće spremna na tako nešto, jer ti imaš tu posla, jel te? I naći te svoje stvari koje tebe grizu i žvaču i tako dalje. I onda šta moraš na tome? Raditi. I moraš se mučiti da to ispraviš, jel tako? Tako da to nije jednostavno. I zato
I zato ljudi baš ne vole te neke stvari, ne. Ali bitno je znati da ne smijemo se bojati promjene. Isto smo mi tako odgojeni, opet od škole nadalje, da promjena nije dobra. Promjena je jedino što je stalno. Nema ništa osim promjene nije stalno. Samim time, to što ti sebe mijenjaš je izuzetno pozitivno. Pogotovo ako si svjestan šta radiš dok to radiš. Ne? Jel ima pitanja? Nema za sad. E sad, kako se u praksi dogodi ta transformacija zapravo? Šta se desi? Vi dođete na sat joge i odjednom 3 mjeseca kasnije, druga osoba. Dakle, joga najprije prvenstveno radi sa tijelom. Jel te? To je prvo uglavnom čime se ljudi susretnu. I najprije ti da uvid u to tijelo. Znači, dođeš na tu prostirku i shvatiš da u odnosu na prekjučer kad si tu bio, nije isto, jel tako? Danas su ti mišići vrata tvrdi ko kamen. Još pogotovo kad imaš učiteljicu koja dođe pa te malo pipka pa kaže, a šta je ovo? A zašto su ti danas ramena ovakva? Pitaj se malo. E onda shvatiš, aha, ja sam se danas iznervirao i bio sam pod stresom cijeli dan na poslu i da, naravno da su mi se mišići vrata zategnuli. Aha, mišići vrata se zategnu kad sam pod stresom, vidi. Zanimljivo. Zašto se taj stres onda uopće dogodio? To je pitanje broj 2, jel tako? I krene opet samo istraživanje. Opet kreneš u to šta se meni događa, jesam li ja uopće s time zadovoljan i da li želim ponoviti to iskustvo u krajnjoj liniji. Ne? Također onda dobijemo uvid u to da te misli naše jako djeluju na to naše tijelo. Jel tako? Mi smo pod stresom tu. I onda se nama mišići ramena zgrče. Zanimljivo, jel da? Znači, misli djeluju na tijelo. Ok, jel možemo to u suprotnom smjeru napraviti nešto? Mogu ja sad sa svojim mislima relaksirati to tijelo, napraviti promjenu u tom tijelu? Znači, tu opet dolazimo do preispitivanja na ovoj prvoj, na prvoj razini. Ne? I dolazimo do toga da postoji paket um-tijelo. Jel tako? Mi to kao načelno znamo, kao paket um-tijelo. Dakle, to je jedan organizam koji djeluje sa obje strane i vi zapravo imate posljedicu na um ako vam je tijelo zgrčeno, tipa. Znači, neko ko stoji ovako i sav je kakav je? Jadan je, jel tako? I zapravo to tijelo šalje informaciju umu da nije dobro. I automatski um prihvaća informaciju, nije dobro. Okay? A kad napravimo ovo, događa se upravo suprotna situacija. I to je ono što radimo na početku sata joge. Otvorimo ramena, otvorimo prsa. Kako bi tijelo javilo umu da je sve ok, da je sve u redu, da nema straha, da nema panike, da smo dobro. Yeah? Naravno, posljedično, relativno brzo počnete shvaćati posljedice svega onoga što unosimo u tijelo. Hrana je prva. Svakome se desi, evo tu. Da, prije sata joge nešto pojedete na brzinu. Kockicu čokolade, jedan keks, bilo šta. Taj sat joge je pakao, taj keks ti stoji tu. Ovak, ne možeš ga se riješiti cijeli sat. Jer ga, jel te, tijelo ga nije probavilo i želi ga zapravo izbaciti van, jer ti sa tim dahom konstantno zapravo dižeš energiju prema gore i dižeš cijeli probavni sustav prema gore i naravno da ta hrana ti stoji ovak tu, vraća ti se nazad. Ne? Ali, to je na prostici, ok. Međutim, s vremenom ti se počinje događati da iznosiš tu jogu iz dvorane, iz studija i počinješ shvaćati posljedice te hrane koju jedeš i neovisno o tome jesi li taj dan na jogi ili nisi. Nego pojedeš pohanu šniclu i onda sjedneš za kompjuter i kažeš ajme šta mi je teško. Jedva dišem koliko mi je teško. Jer je tijelo počelo slati signale. Inače, dosta smo mi ovako odvojeni od signala našeg tijela. Čak i taj probavni sustav koji zapravo bi trebao biti dosta onako glasan. Ne? Probavni sustav je nekako, s njim imaš najveći dohvat. Čak i on je dosta tih.
I vrlo često, dobro sad ja sam već, ja živim u svom balonu ljudi koji se bave jogom, svi mogu napraviti špagu, ali i svi jedu samo makrobiotike i vegani su. Ali ljudi koji žive običan život zapravo nisu svjesni posljedica toga, te hrane koju pojedu. Ja sam radila jedno vrijeme s jednim kolegom. On je, ja mislim, u 2 mjeseca dobio jedno 40 kila bez zezanja. To je ovako veliki jedan frajer. Geek, naravno, kompi to. I on bi otišao na ručak i on bi pojeo to pohane šnicle sa pomfrijem i nešto. I onda bi došao nazad i onda bi uzdisao cijelo popodne. Kako mi je teško, ja ne mogu ništa raditi. Ja bi trebao sad ići spavat. I ja kažem, ali mislim, jel tebi nije te, nisu taj ručak i ta posljedica, nisi to primijetio da je to ono kao paket. Nema to veze, ručak je bio jako fin. Ano, ok. Osim hrane u tijelo unosimo i druge stvari, jel tako? I naravno, jogi vrlo brzo prestanu pušiti zato što jednostavno rad sa dahom ti zahtijeva da ne možeš više takve stvari raditi. Ali nisu samo hrana, cigare, cuga i te stvari. Ono što unosimo u tijelo, unosimo i ljutnju. Unosimo odnose sa drugim ljudima, unosimo energiju drugih ljudi i zavisti, njihove tračeve i informacije s interneta i svašta. I mi to sve skupa zapravo unosimo u sebe. I mene znaju ljudi nego se potpuno šokirat kada ja njima kažem da ja nemam televiziju još od faksa. Jer ja televiziju neću imati u svojoj kući nikad. Pa kako možeš bez, ne znam, a bez čega? Bez vijesti. A mislim, pa nisu to vijesti, pobogu, vijesti. Znamo da to nema veze s vijestima, ne. Misliš, bez čega? Bez sapunica? Mislim, bez čega da živim? Kužiš, bez reklama. Još su mi reklame, actually, najzanimljivije. Ali, dakle, televizija unosi u tvoje tijelo informaciju koja je kakva već je. No, nećemo dalje ulaziti u to, ne. I to počinjemo primjećivati i počinjemo micati stvari koje nam se više ne sviđaju. Jednostavno, spontano, uopće, bez puno promišljanja, samo počinjemo maknuti ljude koji nam ne pašu, informacije koje nam ne pašu, samo idu van. Ne? Ima još jedna zanimljiva stvar tog studija, tog sata joge. To je istraživanje toga kako si sad i ovdje. Dakle, sad i ovdje, to ste čuli puno puta. Huxley je imao cijelu knjigu o tome kako biti sad i ovdje. I sad i ovdje znači biti u meditaciji zapravo. Znači da si kompletno prisutan, da nijedna misao više ne dolazi izvana itd. Ne. Ali da bi uopće došli do nekog stupnja preispitivanja gdje smo sad i ovdje, mi moramo se naći u situaciji koja je slična, možda nije sasvim jednaka, koja je slična onoj situaciji od zadnji put kad smo se pitali kako smo sad i ovdje. I to vam služi studio za jogu, odnosno to vam služi vaša prostirka ako radite doma. Znači, dođeš na svoju prostirku i čim staneš sama stiti, kažeš aha, da vidimo, ček. Najprije kako je tijelo, kako su ramena, kako to, jel mogu disati, jel ovo, jel ono, a onda šta bombardira izvana, jel te. I to čekiranje zapravo vam daje odmak. Ti zapravo uzmeš vrijeme u danu, a vrlo, vrlo za sebe. I to ne egoistično za sebe, nego jako potrebno za sebe. I to je opet ono što mi ne stignemo raditi tijekom dana. I zato ljudi kad dođu tu na jogu i dođu tu u studio i oni su totalno, svi su tako happy, jer su šta, došli su se odmoriti od svega ovog izvana i došli su se zapitati kako sam ja danas. Da vidimo malo. Da vidimo i promjene, ne u krajnjoj liniji. Tako da, joga kao takva, znači prvo radi na tijelu. Organi počinju raditi puno bolje, zato što stvarno te asane koje radimo, to su genijalne, one su podloga svakom inteligentnom kretanju. I asane koje radimo rade baš na čišćenju unutarnjih organa, na revitalizaciji krvotoka, na svim ovim vrlo fizičkim stvarima. I zbog toga počinjemo dobivati informacije puno bolje i od probavnog sustava, ali i od drugih organa. E sad, za to treba malo više prakse, ali možete osjetiti svoj desni bubreg.
možete osjetiti svoju jetru. S vremenom možete početi vrlo fino osjećati baš ono konkretne organe iznutra. I recimo inverzije koje radimo na satu joge, to je nešto što ti u normalnom životu nikad ne radiš. Mislim, kad se objesiš na opačke? Nikad, ikad. E, a to je za tvoje organe izuzetno korisno, zato što oni dobiju jedan novi položaj u kojem dobivaju svježi kisik, svježu krv na potpuno novi način. Cijeli taj krvožilni sustav u inverziji uživa totalno, zato što je sad odjednom situacija na njegovoj strani, više ne pumpa ovako, nego može se malo odmoriti. Ne? Tako da, baš ove konkretne asane koje radimo na satu joge, izuzetno dobro vam djeluju baš na cijeli taj unutarnji sustav. I baš zbog toga možemo reći da smo iznijeli jogu iz studija. Čim se takve stvari počnu događati? Znači, čim ti počneš osjećati svoje tijelo malo jasnije? I to, prestaneš jesti iz pohlepe, osjetiš kad je dosta ovoga i onoga. Imala sam jedan put jako zanimljiv slučaj. Radili smo sa curama i dečkima koji imaju problema sa poremećajem u prehrani. I sad, mi nismo baš znali, jel te, kako je to, šta to je zapravo. Ne, mislim, gledajući izvana, jedna anoreksija izgleda kao da, evo, odlučio je ne jest. A ono, okej. Okay. Međutim, naravno, to je skroz drugi par problema, to je puno drugih problema. Dakle, te osobe doslovno ne čuju uopće signale iz tijela. Oni kao da imaju samo glavu. I meni je trebalo, tjedni su mi trebali da shvatim uopće kako je to moguće. Ali, dakle, te cure i dečki, opet ću reći dečki jer nisu samo cure, oni ne znaju kad im se piški. Oni to ne čuju. Taj mjehur nije uspio probiti tu vezu do mozga. Dakle, hoću vam reći, postoje... To nije neobično da mi ne čujemo neke stvari. I šta smo više zagrčeni sa smećem i šta više imamo svega i svačega unosimo u sebe, to manje i manje informacije dobivamo nazad. Ne? Tako da evo. Također, kralježnica oko koje svi dođu na jogu jer i boli kičma. Jel? Malo dugo sjede pa malo ih boli kičma, oni bi nešto radili za kralježnicu. Kralježnica je osnovni energetski kanal i osnovni živčani sustav je tamo. Ne? Tako da sa jogom dobivaš puno više energije i to je razlog zašto nakon sata joge ljudi van izađu puni energije. A ako odete na bilo koji sport i sati i pol igrate badminton, izaći ćete van mrtvi umorni, zadovoljni, da pače, badminton je super, ali umorni, fizički umorni, nakon joge ne bi se trebao osjećati ni malo umoran. Čak šta više, trebao bi dobiti energije. Ne? Zbog toga, između ostalog, joga nije sport. To me znaju ljudi pitati, ja treniram ove profesionalni sportaši. Oni vam svi misle da je to, ta joga, to je neko istezanje malo, onak. Oni to rade onako na kraju treninga. Ne? A ti dođeš i kažeš, pa ne baš, to je učenje, znaš. Morat ćete poslušati neke stvari, ne samo, ne znam, se malo istegnuti. Ne? I to ne iđemo na problem. Tako da, joga nije sport, joga je duhovna praksa. I ono što te zapravo uvodi u duhovnu praksu u cijeloj jogi je taj rad sa dahom. Rad sa dahom je zapravo prvo što naučiš kad kreneš na sat joge, jer čuješ odmah na svom prvom satu, diši, diši, diši ovako, diši onako. Možda ponekad ima i pranajama na satu. Pranajama znači tehnika disanja. Da se vratim na sanskrt, prana, jama. Prana je životna energija, to nije dah, to je životna energija. Jama je kontrola, znači to je kontrola životne energije. Međutim, prana, a jama, što bi se isto tako moglo spojiti, a jama bi bilo oslobođenje, upravo suprotno kontroli. Znači, pranajama znači i kontrola daha i oslobođenje daha, odnosno kontrola vitalne energije i oslobođenje vitalne energije.
Tako da, kad radimo pranajamu na satu joge, radimo sa cijelim živčanim sustavom, apsolutno, ali radimo na toj svjesnosti. Dakle, ti kad kreneš raditi sa dahom, shvatiš koliko je taj dah povezan sa raspoloženjem. I onda shvatiš kako plitko dišeš kad si pod stresom, jel' tako? Kako uzdišeš kad ti je teško. Kad imaš neke teške periode u životu, probajte se sjetiti. Probajte svako toliko, malo se ispušeš, ne? Ili recimo, evo danas, današnji primjer. Danas je naša Lili koja ovdje vodi Kundalini. Nam je javila da dolazi sutra nama na naš studio držati sat Kundalini joge. Jedna od dvije najveće učiteljice Kundalini joge na svijetu. I mi smo se svi prolupali smo od uzbuđenja jer mislim, wow, ono, super, najprije super da to uopće vidimo i doživimo, da vidimo mi tu ženu, to čudo, jel te? I drugo, mislim, doći tu kod nas, pa to je fantastično, ne? I onda sam ja nakon toga išla raditi svoju praksu i od uzbuđenja sam tak bila sva, nije bilo kakva kontrola daha. Sve onako nekako super ti je, ne? Dakle, dah ima jako puno veze sa raspoloženjem. I kad imaš kontrolu nad dahom, možeš imati kontrolu nad raspoloženjem. I to je zapravo ključ joge. Znači, ključ toga da ti počneš mijenjati neke stvari je kad počneš raditi sa dahom. Tu isto dosta ljudi imaju problema. Ja ne znam, opet je taj odgoj valjda ili nešto što već je. Recimo, kod mene na satu se diše jako glasno. Diše se takozvani uđaj dah, to nije na svim satovima joge, ali to je dah koji zvuči kao... Baš je onako uzdisanje fino, ne? I onda ljude opet sram, jel te? A nije baš ni lagano to ni naučiti, nije lagan kao takav, nije ga lako iskontrolirati. Ali treba vremena da se te stvari malo... Znači, da uđeš u to. Nije, mislim, neš na prvom satu joge dobiti sve informacije. Treba malo vremena. Ali ključna riječ je ovdje malo. Također, ono što mijenja stvari, ono što mijenja ljude, je meditacija koju mi radimo na satu. Na satu joge, barem više manje mojim satovima i tako većini satova, meditacija je skrivena unutar opuštanja, skrivena je unutar... Pa možda čak i pranajame, tako nekako kao ne spominješ je previše. Zato što je to jednostavno integralni dio sata, nema sad tu potreba, ne previše filozofiramo o tome. Ne. Međutim, meditacija je zapravo krunska praksa joge i naš cilj kroz asane je doći do toga da mi možemo zaista biti u meditaciji u pokretu kroz asane. Za to treba vremena, ovisi naravno koliko često se bavite time, ali pravi jogi koji potpuno poludi i postane jogi i radi svaki dan. I onda s vremenom shvatiš da zaista ta tvoja praksa i to dizanje ruku, ispuštanje u pretklon i chaturange i ovo i ono, da je to zapravo tvoja meditativna praksa jer si ti prisutan sad i ovdje. Prisutan si sa svakim dahom i prisutan si konstantno i točno si svjestan di ti je lakat i di ti je peta. I to je meditacija i meditacija kao takva zapravo znači biti prisutan sad i ovdje i nemat viška buke u glavi. Ne? To je teško. Ali može se na par minuta, je li tako? Meditacija ti daje jasan uvid u tvoje misli, u tvoje raspoloženja, jer sjediš i te misli dolaze i opet vidiš te obrasce i vidiš sve te stvari koje se ponavljaju i vidiš stvari koje te muče. Mene obično iznenadi koliko ljudi uopće nisu svjesni toga koliko im neke stvari baš ih muče, a nisu razmislili o njima, nego kao to je tako tu. Ono, mene moj posao nervira, jako, svaki dan. Svaki dan 8,5 sati. Dobro. Mislim, šta ćemo sad? Kao, jel bi to trebalo riješiti? Ne, sutra će ići ponovo na posao i opet će 8,5 sati tamo sjediti i nervirati se. Ali dobro. S vremenom možda će se nešto promijeniti. Dakle, meditacija vas dovodi do toga da shvatite da su vaše... da sve što vi jeste i sva djela koja činite i sve što je
su posljedice vaših misli i vaših emocija. Sad tu ulazimo u dio o manifestiranju stvarnosti, ali meni je super bilo čut, i to sam čula od jednog klauna, nećete vjerovati. Rekao mi je frajer, ja sam nešto rekla, ja mislim da to neću uspjeti. Nešto, usput mi je bilo. On je rekao, ako misliš da ćeš uspjeti, onda ćeš uspjeti. Ako misliš da nećeš uspjeti, onda nećeš uspjeti. Šta god da misliš, to si u pravu. I to je rekao Henry Ford. Ne? I taj klaun sa tim nosom i ovako me gleda i to sve šminka i to i to mi govori. Mislim, nisam mogla vjerovat. Mislim, ba, ono, hvala ti na lekciji za uvijek. No, hvala, hvala. Tako da, šta god da misliš da će ti se dogoditi, će ti se dogoditi. Eto. I zapravo, jel te, dolazimo do toga da sam krojiš svoju sudbinu i da niko nije kriv za tvoje okolnosti i da si sam sebi svoj majstor i da sam kreiraš svoju stvarnost. I tu na kraju će vas dovesti joga kako god okrenuli, ali to nekako znate već, jel tako? To mi je jasno već. Također, na satu joge, odmah na početku, šta radimo? Osim šta omamo, odnosno pola sale oma, a pola ne, zatvorimo oči. E, to je tek šok ljudima prvi put. Sad ću tu sjest među hrpom ljudi i sad ću zatvoriti oči. Drama. Zatvoriti oči znači imati povjerenje prema svijetu, jel' tako? Jer sad ako ja zatvorim oči, ja sam potpuno sigurna, mislim, bar se nadam, da niko od vas neće uzeti staklenu bocu i zvizniti s njom po glavi, jel' tako? Međutim, ljudi su toliko puni straha i toliko puni nepovjerenja prema okolini da ih je strah, odnosno toliko im je neprirodno zatvoriti oči u društvu drugih ljudi, da jednostavno to ne žele napraviti. Treba neko vrijeme da steknu to povjerenje da ih niko neće istući dok oni tu zatvaraju oči. Ne? Ili da im se neće smijati. Taj dio mi je isto jako draže stan, mislim. Također, kad zatvoriš oči, šta se događa? Ulaziš unutra, unutra gdje si inače nesvjestan. Ej, tu je panika, jer tu se ne ulazi. Jel' tako? Tu se uđe onaj kratak period prije nego što ideš spavat, zatvoriš oči i onda krene sve ono i onda ti kažeš ok, hrk. Ali, taj nesvjesni dio i taj ulazak iznutra, ulazak baš u tvoje stanje, je zapravo nešto što bi trebali nas učiti u školi, a ne uče nas u školi. Upravo suprotno nas uče u školi, a to je da ako zatvoriš oči i jedan čas se okreneš i nisi svjestan, neko će ti nešto loše napraviti. Tako da, taj dio povjerenja u svijet i povjerenja u samoga sebe je nešto što nam jako fali. I to evo dobijete kroz tako jednu jednostavnu metodu. Također, na satu joge vrlo često osluškujemo srce kako kuca. I to je jako zanimljivo, zato što ljudi se iznenade, ne padne im na pamet slušati svoje srce kako kuca. Mislim, zašto bi to radili? Međutim, to je zapravo doticaj sa tvojim bićem. Ja vidim ta lica kako se sva raznježe kad mi krenemo to istraživanje srca koje kuca. Ne? Joj, onda tu krenu neke, sve nešto, baš im bude super. Ne? Jer opet, nisi u doticaju sa svojim bićem, nikako, ne? Dok to ne počneš raditi. Ne? Zbog toga što, dakle, uđeš unutra i to osluškuješ sebe, pitaš se kako sam danas, kako sam sad i ovdje i to, puno brže osjetiš i disbalanse koji se javljaju. Disbalansi u tijelu su vam uzročnici bolesti. Ne? Bilo kakvi, ne moraju sad to biti neke grandiozne bolesti, ali najobičnije prehlade. Ne? Osjetiš je, dakle, jogi osjeti svoju prehladu 3 dana prije nego što se ta prehlada zaista razvila. Ne? Na njemu je hoće li pustiti da se to desi ili neće. Ne? Ima dana kad ne stigneš se baviti s time. Ali, disbalans u tijelu je vrlo često povezan sa disbalansom u životu. I joga radi na način da joga liječi, jel te? Joga je u startu liječenje. Znači, svi veliki jogiji
koje znamo su hileri, oni su liječitelji. Tako da joga je lijek za svaki disbalans, za svaku bolest, za svaki problem, za te tvoje umne probleme, psihičke probleme i tako dalje. Ali kad riješiš disbalans u tijelu, vrlo je moguće da si riješio neki disbalans u životu. I obrnuto. Znači, kad riješiš neki disbalans u životu, vrlo često riješiš disbalans u tijelu. Tako da, izuzetno je povezano. Paket umi tijelo je uvijek radi. Ne? I znači, na taj način radi joga. Znači, prvo što proba je izliječiti tvoje disbalanse na toj prostirci sa nekim asanama, sa nekim fizičkim vježbama, sa dahom, sa malo meditacije, sa tim povjerenjem u svijet i tako tim nekim stvarima. A onda ako ne ide, onda imamo dalje neke metode oko toga. Međutim, vrlo je bitno shvatiti da bolest kao disbalans u tijelu ima puno veze sa disbalansom u tvojoj glavi, odnosno u tvojim emocijama, odnosno u nekim stvarima koje si u tijelu pohranio. I možda toga više nisi ni svjestan. Taj dio je jako, jako opak i tu je joga kraljica. Tu je kraljica zato što joga ne pita uzroke i posljedice i ne mrcvarite sa proživljavanjem prošlih trauma i djetinjstva teškog i loših brakova, nego te joga samo krene liječiti kroz tijelo, dah i svjesnost. Ne pita uzroke patnje i to je super. To je super jer nema psihoterapije i žvakanja jedno te istog. Zato što nije važno. Znači, otkrili smo disbalans u tijelu, ok, ajmo dalje, ajmo probati vidjeti kako ćemo to popraviti. Ne? Naime, šta? Mi naše emocionalne dojmove spremamo u tijelo. Spremamo ih u tijelo prvenstveno preko fascije. Fascija su omotači oko mišića, omotači oko organa, oko grupa organa, grupa mišića, kostiju, svega živoga. Znači, unutar našeg tijela je ta fascija je onaj dio tkiva koji provodi neke informacije. Ne? Zna se dogoditi da sama fascija vrlo često, ne zna se dogoditi, nego više manje svima nama tu koji sjedimo, se događaju čvorovi na fasciji. Znate kako izgleda fascija? To je mi ko omotač od naranče, ona tanka korica koja je oko svake kriškice naranče. Tako izgleda fascija, vrlo je malen, tanka. Zapadnjački doktori su je otkrili nedavno zapravo, uopće još nisu proučili što to znači. Ali tu se zna dogoditi čvor i sad vrlo često na leđima di pohranjujemo najgore stvari i tako dalje. Kad se dovoljno izvježbate, kad dovoljno izvježbate oko, ti se čvorovi vide. Znači, ti vidiš na leđima da postoji zgužvani dio ispod kože. I ta fascija je zapravo znači ono što provodi informaciju. Ali nije to toliko važno uopće. U jogi su poznati onako osnovne neke stvari koje pohranjujemo u tijelo. I sad naravno ima puno iznimaka itd. Ali, na primjer, kukovi. Kukovi su vam tipično kod djece, male djece, jako otvoreni, jel' tako? I imate onaj famozni položaj djeteta kad se love za stopala i onda se ljuljaju po podu itd. I ti kukovi su kompletno otvoreni. Šta nas društvo više uvjetuje, šta dobivamo više normi, ograničenja itd. To se ti kukovi sve više zatvaraju. I kukovima zapravo nosimo egzistencijalni strah. Zašto se događaju te društvene norme? Da bi mi, jel te, počeli funkcionirati kao dio društva. Mi moramo biti dio društva da bi preživjeli. Moramo biti dio plemena, dio države, dio Europske unije da bi preživjeli. Kad znamo sustav čakri i energetskog tijela, onda ove stvari postanu dosta jasnije, ali sad nećemo se s time puno baviti. Anyway, dakle, u kukovima vam je sadržan egzistencijalni strah. I iako se nama često čini da nemamo egzistencijalni strah, on je tu i joga ga vidi.
i radi na njemu bez puno pitanja zašto. Pogotovo zato jer ti ne znaš odgovor, nemaš pojma koji je odgovor na to. Jer ti se nekad nešto dogodilo čega uopće nisi svjestan. Inače, u zglobovima nosite traume iz najranijih djetinjstva. Kodakle ćeš se sjetiti traume iz najranijih djetinjstva, osim ako te neko ne hipnotizira nakon 100 sati psihoterapije i tako nečega. Tako da, otvaranje kukova kao takav je proces emocionalnog čišćenja. Jer recimo imate u dosta vrsta joge, kreću baš od kukova. Primjer, aštanga joga koja je jedan tako, nazovimo tradicionalni slijed, cijela prva serija radi samo na otvaranju kukova. Kukovi da bi razbili taj egzistencijalni strah, da bi mogli krenuti dalje uopće, jer to je onaj prvi strah. I opet, ništa ne pita, samo ti vježba i sve će doći. To vam je legendarna rečenica od Patabi Joyce-a. Kaže, practice, practice, practice and all is coming. I sad, dakle, ja kad sam vidjela prvi put, moji učitelji, hrpa njih su meni to tumačili kao samo ti vježba i sve će doći, sve nagrade će doći. Međutim, to nije to. Jer originalni učenici od Patabi Joyce-a su shvatili u nekom trenu, jer mi on očito to rekao. Kaže, vježbaj, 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 jer sve stalno dolazi, stalno te napada i taj život stalno dolazi, sve dolazi. A sad ti vidi kako ćeš se boriti s time. Ne? A ako ćeš vježbat, bit će ti lakše. Anyway, dakle, svako tijelo priča svoju povijest. I ponekad je prokleto biti učitelj joge, zato što kad vam neko dođe na sat, vi možete točno skužiti neke stvari koje ta osoba možda ni ne zna. I mislim, niti na tebi da joj kažeš išta. Ali se potrudiš ako si dobar učitelj, da joj kroz taj sat možda malo olakšaš neke stvari, možda pomogneš u nekom smislu. Ne? Jer sve vam se vidi na tijelu, apsolutno sve se vidi na tijelu. I yoga poznaje baš doslovno sekvence koje rade na određenim stvarima koje su nama problem. Tipa, kad imate problem sa neriješenim odnosima iz prošlosti, onda trebate raditi puno pretklona. Što ti kažeš, kakve to veze ima jedno s drugim? Nikakve nema veze to s jedno s drugim. Neću ti vraga, nema. Naravno da ima. Spremnost na prepuštanje, ti kad uđeš u pretklon, ti si zapravo nemoćan. Apsolutno si nemoćan, ti ne možeš ništa. Jer si skroz dolje, tu si. Šta možeš odavde? Ništa. Može te napast bilo šta na svijetu, jel' tako? Ne možeš se pomaknuti. To je zapravo spremnost za prepuštanje, znači da vjeruješ, znači da imaš tu poniznost, da vjeruješ drugim ljudima da te neće napast, da vjeruješ okolini, da vjeruješ, da imaš, gradiš povjerenje. Ne? I to povjerenje liječi tvoje zaostale odnose iz neke prošlosti. Nećemo sad previše se s time zamarati. Ako vas nešto bude zanimalo, možete poslije pitati. Ima isto zanimljivih jako stvari koje nikad ne bi povezao, dok ne puno stvari ne povežeš u svojoj glavi. Naprimjer, rotacija. Da li nekom ovdje u sobi teško ući u rotaciju? Rotacija znači ovo. Ne znam. Ne znam je li mi teško. Znači, ako je, onda imaš problem oprostiti samome sebi zato što si nekoga povrijedio. I sad da ne ulazimo u energetsko tijelo, takvih definicija ima dosta. I kad ih znaš i kad znaš gdje uprijeti prstom, jako je zanimljivo. I meni bude jako zanimljivo kad mi ljudi dođu tako nakon sata i kažu, ajme Sanja, nemam pojma, ono, ja ne mogu otvoriti prsni koš. To je najčešće. Ne mogu otvoriti prsni koš. Zašto? Zato što moraš nekome nešto oprostiti. I to bude prvo šok na faci. Je. I onda ode i proba valjda nešto napraviti po tom pitanju. Onda inverzije kao takve vam naravno daju drugi pogled na život. Jer se okreneš naopačke. Doslovno gledaš život drugačije. Jel te? I to ti mozgu daje kroz nove informacije koje će ti nekad kasnije pomoći u životu da malo situacije gledaš iz nekog drugog ugla. Ne?
Ovisi kako za šta. Možeš raditi puno rotacija, na primjer, ako želiš se riješiti toga, ili možeš oprostiti samom sebi jer si nekog povrijedio. Dakle, radi jedno i drugo. Zanimljivo je imati informaciju, znaš, pa onda i onda vidjeti kako se stvari događaju. Recimo, kod tog, kad ideš opraštati nekome, svi mi nosimo takve, u našoj glavi su se neki užasi dogodili, jel te? Svim našim glavama su se neki užasi dogodili. I to smo mi sve pospremili. I sve to nosimo sa sobom. I onda kad se kreneš baviti dublje jogom, onda dođeš do tih jakih stvari. I reakcije tijela su nevjerojatne, odnosno reakcije uma. Naprimjer, ti uđeš u most, najprije ne možeš ući u most. Najprije ne možeš ući u most jer ne možeš uopće napraviti ovo sa rukama, da bi uopće krenuo tako nešto. Ne? Prejako je to, tvoje srce nije spremno za tako nešto. I onda polako godinama ulaziš u taj most, sve jače i onda počinješ doživljavati napade i histerije. Ali napade i histerije di sjedneš i plačeš i ne znaš uopće šta ti je, mislim nema uopće zašto. Šta sam sad napravila krivo da sad odjednom čovječe histeriziram. I onda 6 mjeseci shvatiš kasnije da tvoj odnos sa tvojim ocem je odličan. Kužiš? Tako to radi. Ili možeš ići popraviti odnos sa svojim ocem i onda ćeš lakše ući u most. To ti je isto. Radi na obje strane. Što se tiče značenja dijelova tijela, znači u koljenima imate kretanje prema naprijed. Koljena šta rade, idu naprijed. Ako imate bol u koljenima, znači da ste ili prebrzo krenuli negdje. E to se baš u jogi jako često događa. Povreda koljene su u početku jako česte. Jer bi mi jako hitno htjeli ići naprijed. Ili nemogućnost zadržavanja stava u borbi za svoja prava. I to je isto jako zanimljivo. To je opet jako individualna stvar, nema tu sad što puno reći. Prednja strana tijela je ono što je naše društveno ja. To je ono što pokazuje, što je ono što je izloženo kritikama. I to je osjetljiva strana, baš zato što je izložena kritikama. I tu je, ako su tu problemi ili tegobe, to je nemogućnost izražavanja osjećaja. Budući da je to srčana čakra, srčani energetski centar. I zato vam je to, zato su vam problemi sa srcem češći kod muškaraca. To što muškarci teže izražavaju osjećaje. Znači, na te načine su vam stvari povezane. Ne? Leđa su najzanimljivija. Leđa su jako zanimljiva. Znači, na leđima skrivamo sve što ne želimo da se vidi. Znači, prednja strana tijela je ko dnevni boravak u kući, dođe gosti i sve je super, ne? A stražnja je tavan ili podrum. I tamo zguraš sve što misliš da ti je važno, sve što tvoj um je zabilježio kao da bi trebalo biti važno, iako je to bilo pre 30 godina, uopće više nije važno. Ali nekad je bilo važno i tu je. Sve slike iz osnovne škole su tu. I tu zapravo guramo najviše trauma, najviše nekih loših iskustava, sve to što ne bi htjeli da drugi vide. Ne? Također, ono što je jako važno i čime se ja zapravo u zadnje vrijeme dosta susrećem, to je joga radi na balansu lijeve i desne strane, vrlo fizički. Znači, lijeva, desna ruka, mi smo svi ili dešnjaci ili ljevaci, rijetko ko ima obje strane jednako funkcionalne. Pogotovo mi je to zanimljivo kod profesionalnih sportaša koji imaju baš veliki disbalans u tom smislu, zato što jedna strana im radi jako puno više od druge. Ne? Lijeva i desna strana tijela su povezane sa lijevom i desnom stranom mozga. Lijeva i desna strana mozga, znači naša racionalna i naša emocionalno-kreativno, ne znam, nelogična strana, bi trebala biti u balansu. Međutim, šta se događa? Naše društvo je društvo dešnjaka, tako, društvo racionalnog uma. I desna strana je potencirana, ne? Desna muška strana je potencirana. Odnosno, muška strana je, iako je to nezahvalno sad dijeliti na mušku i žensku, ali otprilike, znači muška strana je akcija i ambicija i ide se, radi se i to sve skupa.
ženska strana i nježnost i malo više emocija. To, ne. Tako da, naša muška strana je konstantno potencirana i mi smo puno agresivniji zbog toga jer svi smo u tom društvu u kojem jesmo, u krajnjoj liniji činimo ga. Trebalo bi balansirati lijevu i desnu stranu. Jer ako si ti previše racionalan, previše agresivan, manjka ti nježnosti prema samom sebi za početak, ne? Manjka ti razumijevanja za ljude oko tebe. Tako da te stvari bi trebalo posložiti, tu vam isto tako joga radi opet kroz tijelo. Nema potrebe za nečim višim od toga. I naravno kroz pranajame gdje dišete lijevu desnu nosnicu i tako dalje. Ne? Ali balans, znači lijeve desne polutke mozga kao takve, u principu ga nemamo. Trebao bi nam, onako bi dobro bi nam došao. Ne? Samo još dalje da se na tijelo nadovežem, ako vam je to uopće zanimljivo. Ali vam zanimljivo da nosite šta? Ok. Ramena. Kako se pojedinac nosi sa životom? Koliko mu je teško? Jako su napeta kad ne činimo ono što bi stvarno htjeli. I zapravo radiš neke stvari zbog nekih drugih ljudi ili nekih očekivanja i tako dalje. Ja sam imala jednu jako zanimljivu situaciju sa jednom curom i tako mi je žao jer nisam kužila ću izgubiti. Došla mi je nakon sata i pitala me, a zašto meni ramena stoje ovako? A visoka cura je lijepa, sve s njom super, ali ovako visoko stoje ta ramena. Ja sam joj rekla, ti se braniš od svijeta. Stala je ovako i brani se jer dolazi, all is coming, jel te, ona se brani. I to je nju, to joj se jako nije svidjelo. Jako joj se nije svidjelo, nikad se više nije vratila na jogu. ja sam iskreno nadam da nešto po tom pitanju napravila. Ali, dakle, u ramenima je ta odgovornost koju nosiš na svojim plećima i koliko ti je teško ono što nosiš. Opet je pitanje, zašto to nosiš? Zbog koga? Ko ti je dao da to nosiš? I to činjenje onoga što ne želimo. Dakle, zašto se stres skuplja u ramenima vrlo često? Tu su ljudi jako napeti, tu imaju kamenje na ovome. Obrana broj jedan i zapravo ne želiš. Zapravo ne bi to radio. Onda recimo imate abdomen i natkoljenice. Šta se događa kad vas je strah? Tresu se, kontrahiraju natkoljenice. Tresu ti se, sve ovako vibriraš. Ne? I zanimljivo je kad vam se to dogodi, možda probate uočiti, u tom trenutku obično budemo malo van svega. A dakle, tresu ti se natkoljenice i kad ti se približava neko ko ti je jako super ili koji ti je jako veliki autoritet. I zanimljivo je da kad ti se tresu natkoljenice, to ima jako puno veze sa izgrađenjem autoriteta. Može se dogoditi nesvjesno da počinjete osjećati da netko ima autoritet samo zato što vam se to dogodilo dok je on bio blizu. Jer se to treskalo, da. Ali to kad ti se približava, dajte mi neki dobar primjer da ja sad ne bubnem neku glupost. Približava ti se George Clooney. Većina žena. Će reći to. Autoritet, jel tako? Između ostalog. Sutra će ovdje doći guru Ratana, a mi ćemo se svi tresti. Apsolutno, to je to, ne? To je plodno tlo za oblikovanje baš takvih nekih odnosa, ne? Onda u zdjelici nosiš seksualnost. Opet vam je to vezano za energetsko tijelo. I vitalnost. Vitalnost i seksualnost su jako vezane. To ste vjerojatno primijetili. Vjerojatno ste primijetili, znači da je vitalnost vezana za seksualnost, jer kad izgubiš seksualnost, lagano počinješ gubiti vitalnost. Ne. Tako da te su stvari vezane dosta. Onda recimo stopala. Stopala su vam isto tako vrlo tipična prva čakra egzistencija, odnosno potpora. I ima ljudi koji imaju vrlo listove, onako dosta zgrčene baš listove. I to znači da im fali potpore bliskih ljudi. Tako da, evo, to je otprilike
otprilike neka. Nemojte se za ovo zakačiti. Svaki primjer je vrlo, vrlo osoban i vrlo često se zna dogoditi da vam se signali prekopiraju iz neke drugog dijela tijela. Tako da nije uvijek ovo sve tako jednostavno, da bar je. Anyway, znači da se mi vratimo našoj transformaciji kroz jogu, jel' tako? Znači, transformacija se događa kroz dah i kroz meditaciju i kroz to zalaženje unutar sebe i počinjenje bivanja svjesnim i tijela, i misli, i emocija, i tog daha koji ti mijenja raspoloženje. Gle, nije slučajno da ti se kaže prvo udahni 10 puta, a onda odi po povišicu ili šta znam, onda odi doma. I još jedna stvar je tu dosta važna, koju sam preskočila do sad, a to je koncentracija. Koncentracija... Ljudima jako fali fokusa. Ja to vidim kad, recimo, mi držimo predavanja na poligonu Yoga Pro, koji je obuka za učitelje joge, i onda ja znam držati predavanje koje traje 7 sati. I meni je to najnormalnije, nemam problema s time. Međutim, dosta ljudi izgubi fokus nakon sat, dva. Ne mogu. Šta smo rekli da znači ne mogu? Ne želim više slušat. Ja sad dođu ići van pušit ili šta već. Znači, koncentracija te zapravo dovodi do toga da imaš manje stresa. Kako? Zato što nisi izgubljen, nego si fokusiran, koncentriran. To ti isto tako daje yoga. Znači, fokusiran si na zadatak. Samim time imaš manje multitaskinga. Multitasking ubija, ali ono ubija. Neproduktivan si, gubiš vrijeme i čini ti se da radiš 6 stvari istovremeno, a zapravo nijednu radiš kako spada. I radiš puno grešaka. Ima onaj slavni test, možemo poslije ga napraviti ako hoćete, kad pišete brojke i slova u svakom retku. Tako da, koncentracija znači da nema multitaskinga. Koncentracija znači fokus na jednu stvar. To ti isto daje yoga i to ti daje kroz čisto asane, dah i pokret. To je to. Nema puno mudrosti tu. Ne? Ono što je bitno znati je, dakle, jogu radiš za sebe, jel' tako? Za sebe, za svoj ego mali. Ali nije. Jer kad si ti sretan i ideš van sretan i uđeš u dućan gdje je nadrkana blagajnica, šta ćeš ti s njom raditi? Ti ćeš ih se nasmiješiti jer si sretan. I najradije bi je zagrlio jadno ono, majko moja šta radi tamo. Ali eto, nije u redu pa onda to ne napraviš. Ali zapravo pokušaš joj uljepšati taj dan. Ne? Kad si ti sretan, svijet je sretnije mjesto. I tu zabilješku bi bilo super da odnesemo svi skupa doma. Jer budi sretan da svijet bude sretniji. I jako svijetu treba da bude sretniji, ako se slažete sa mnom, pretpostavit ću. Ne? Jer kad si sretan, širiš tu svoju pozitivnu energiju. I šta zapravo radiš? Zapravo prakticiraš dobrotu i suosjećanje. A to ćete se sjetiti, mislim da je Dalaj Lama bio taj koji kaže da te suosjećanje vodi do apsolutne sreće. Ne. I to je opet šta činite sretnim. Opet se vraćati nazad još veću sreću. Ne. Dakle, fizička istina o tebi, znači kad imaš tu fizičku istinu u smislu da si dobio kroz jogu to sve skupa informacije kako si, šta si, organi rade bolje, lijevo, desno, dolaziš do toga da postaješ biti zadovoljan svojim tijelom. E, to je tek frapantno, nije li? U našem dobu plastičnih operacija i sisatih manekenki i nemam pojma ni ja nekih reality showova za koje ja nikad nisam čula na televiziju. Dakle, u jogi ti sa svojim tijelom počinješ činiti čudo. Jer krećeš i odjednom one stvari koje nisi mogao, sad odjednom možeš i vidiš napredak i sata u sat vidiš neki napredak i odjednom to tvoje tijelo tebi postane jako super. I više nemaš potrebe da ga mijenjaš. Čak šta više, ne bi ništa mijenio jer ovako ga znaš i znaš kako ćeš s njim ovako. A da sad tu nešto promijenimo, bilo bi različita neka situacija. Znači, postaneš manje zabrinut oko toga što imaš preveliki nos i oko toga što imaš prekratke noge, nego postaneš zadovoljan sam sa sobom.
I samim time postaješ manje društveno uvjetovan. Šta se onda desi na tvom tijelu kad postaneš manje društveno uvjetovan? Otvoriti se kukovi još više. Otvoriti se i srce još više, zato što si zadovoljan samo sa sobom. Tako da, samim time, kad si zadovoljan sa svojim tijelom, svakodnevne situacije su mnogo bolje, jel' tako? Sam si sebi super kad se našminkaš, staneš ispred ogledala i kažeš o, ne kažeš ajme ove cipele su iz 98. majko moja, izgledam ko rupa neka. Nego kažeš, može, idem. Seks ti je puno bolji jer se ne misliš jel mi guzica prevelika ili imam celulita ili nemam, jel tako? Jer nemam, mislim šta te briga, niti toga ko interesira. Nemaš grižnju savjesti dok jedeš sladoled jer gle, takav si kakav si, mislim smršavio si koliko je trebalo da tvoje tijelo dođe u neko stanje koje ti je okej. Okay. Sve skupa, mnogo si bolje. Tako vam radi joga na ovoj nekoj osnovnoj, na nekoj osnovnoj razini. I zapravo kad zavoliš sebe, počneš jako puno više cijeniti život. Počinješ vidjeti život kao poklon. I sve što ti je dano, počinje ti biti poklon. Zato što ta santoša se to zove, to je zadovoljstvo svim okolnostima i samim sobom. Zapravo ti donosi to djetinje, oduševljenje sa svime. Ne? I kad nisi nadrkan, život izgleda puno ljepše, jel' tako, za početak? E. Pa da. Još jedna bitna stavka kod joge, zašto se te transformacije događaju tako brzo i šta se zapravo tu radi. Radi se o strahu najviše. Znači, strah je ono što, pričali smo sad, egzistencijalni strah, jel' tako? Strah od toga da te okolina odbacuje. Zapravo je to sve strah. Sram je isto strah. Ne omaš jer te sram, jer te strah da će ovaj misliti nešto loše o tebi. Strah je prvo što radi joga zapravo. Znači, radi jako puno na strahu. Naravno, niko o tome ne priča, nema potrebe za time. Ali, stat u vranu je pobijediti svoj strah. Od čega? Od toga da ćeš pas na glavu i šta će se onda dogoditi? Slomit ćeš vrat i šta će se onda dogoditi? Umrijet ćeš. Strah od smrti je u korijenu svakog straha je strah od smrti. Strah od smrti je instinktivna stvar i tu sad nema puno pomoći. Možete čitati Yoga Sutra, ali čak i tamo to piše. Strah od smrti je dakle u temelju svakog našeg straha. Yoga se bori, ali onako mahnito sa tim strahom stalno. I pobjeđuje prilično, zato što ti nisi svjestan da je to strah od smrti. Ti misliš da je to strah od pada na glavu. Samim time, sljedeći put kad napraviš tu vranu ili taj stoj na glavi, ćeš reći, aha, pa vidi, super, sve pet. I zapravo si pobjedio strah od smrti, zapravo, kojeg nisi uopće svjestan. Okay. Na taj način si pobjedio i sve ostale strahove, jer je taj jedan u korijenu svih drugih. Jel može to proći? strah je inače jedna jako ružna stvar koja mijenja tvoje ponašanje u potpunosti. I mislim, u krajnjoj liniji znate koja je suprotnost ljubavi. Strah. Često znaju ljudi reći, ne znam, mržnja ili tako nešto. Ne, nego strah. Strah je ono što te zatvara od svijeta. Strah je suprotno od ljubavi. Ljubav te otvara, daje ti, želiš, da, to, ovo, ono. Strah je upravo suprotno. Ne želiš imati ništa ni sa čim. I kad uočite svoj strah, probajte raditi na njemu baš kroz jogu. Zašto ne? Puno je bolje sebe staviti u situaciju koja je zapravo sigurna. Jer ti ako padneš sa stoja na glavi, neće ti se niš dogoditi. Evo, mislim, vjerujte mi, niš dogoditi. Mislim, to tijelo će se samo nekak namjestiti i ti ćeš zviznut možda na nešto. Ali neće se ništa puno dogoditi. I kad u sigurnoj okolini pređeš neke svoje granice, zone ugode, u principu napraviš jako puno stvari za sebe. Ne? I onda je jako zgodno imati jogu kao alat za takve neke stvari. Ne? Jednako kao strah, dakle strah je ultimatna negativna emocija. Jednako kao što možeš prevladati strah, možeš prevladati sve ostalo.
sve ljubomore, zavisti, ne znam, dajte mi još neke ružne emocije. Krivnja, sram. To sve kroz jogu. Sram šta tek ide van kroz jogu. Na srama više nema, vrlo brzo nema više srama. Danas mi jedna moja kolegica rekla, znaš šta, ja radim jogu samo u tangama. Ja više ne mogu se obući. E, kol to vani radiš? Ne, kaže, ne još, ali nema više srama. Zašto? Zato što si zadovoljan sa svojim tijelom, zadovoljan si sam sa sobom i gle, nema srama. Općenito sa jogom dobijete jako puno entuzijazma prema nekim novim stvarima. To je isto super. Znači, ona promjena koja je jedina stalna, prihvatiš da se sve se mijenja. Ti svaki dan staneš na tu svoju prostirku ili dva put jedno, nema veze, i shvatiš da se sve promijenilo. I onda prigrliš tu promjenu i zaključiš da je to odlično. I onda postaneš otvoren prema nekim novim iskustvima. Ne? Tako da, to je zapravo terapija. Joga je baš terapija. Ne? Jel ima pitanja? Hoćete pauzu? Može pauza? Ajde.